u rane jutarnje sate, dok magla još pokriva brda, hrvatski legionari neumorno slijede i uništavaju odmetničke rulje koje bježe nakon poraza negdje u južnoj Hrvatskoj. Na svom bijegu odmetnici pokušavaju vjernim zaprekama zaustaviti napredovanje svojih progonitelja. I ovaj mostić bio je srušen, ali napredovanje se svejedno nastavlja. Kratak dogovor za daljnju borbu. Strojnice siju smrt među velikosrpskim odmetničkim bandama. I preko najtežeg zemljišta prolaze bojna kola. Batač stupa u djelatnost protiv neprijatelja koji se sakrije u šumi. Neumorno idu legionari naprijed, udarac za udarcem stiže rulje koje su se digle da sruše Hrvatsku.